Kad god prođem tu, kraj toga spomenika, još od djetinjstva, recimo, kad sam ja bio negdje u dječačko doba, 11, 12, 13 godina, ja sam hodao u klanjec ministrirat u crkvu, pa i za polnočke. U najgluhije doba noći i tako. Kad sam god išao mimo, ja sam zastao i u meni je nešto, prepliva vas jednostavno jedan osjećaj. Cijeli život Zvonimira Blažička vezan je za ovaj kameni stup. Od rođenja u nedalekoj Risvici, preko godina čežnje za njom tijekom službovanja u Zagrebu, do 1990. kad je kao šef pravnog sektora poduzeća Hrvatske ceste uspio u naumu da se ovdje uredi park. I napokon knjige o povijesti spomenika. Prvi ga je put vidio kao trogodišnje dijete. 1935. u jesenski dan, tmuran kao i ovaj, 20.000 ljudi iz svih krajeva zemlje bješe se okupilo na svečanosti otkrivanja znamena što ga postavi družba braća Hrvatskoga zmaja, a reljefom u bronci ukrasi Rudolf Ivanković. No priča počinje stoljeće prije. Tad je Antun Mihanović, pjesnik zagorskog kraja i diplomat, objavio u časopisu Danica pjesmu Horvatska domovina. 1846. Josip Runjanin, skladatelj i vojni časnik, će je uglazbiti. Ali nijedan od njih nije mogao ni slutiti da će ona postati hrvatskom himnom, a još manje da će dobiti prvi i jedini spomenik državnoj himni na svijetu. Park Zelenjak pokraj rijeke Sutle na hrvatsko-slovenskoj granici, kao ni obližnji gradić Klanjec, nisu u međuvremenu izgubili ništa od stare ljepote, samo su još dobili galeriju drugog velikog umjetnika ovoga kraja, kipara Antuna Augustinčića. I bistu autora stihova himne u izvedbi njegova prezimenjaka Roberta Frangeša Mihanovića na trgu ispred crkve Navještenja Blažene Djevice Marije. Danas je to turistička atrakcija, mjesto hodočašća, ali i mjesto povratka. Misli su kolađe, uvijek nekud plove. Zemlja, iako majka, uvijek sebi zove. Taj zov te zemlje, tog kraja iz kojeg ste potekli, gdje su vam vaši korijeni, što ste stariji, to je sve jači i jači.